Pozdrav, ja sam novi inspektor Ivan, a na današnjem pregledu imamo Renault Talisman iz 2017. godine. Vozilo je prošlo nešto više od 243 tisuće kilometara. Vozilo je u vrlo dobrom stanju, nema vidljivih većih oštećenja. Od opreme treba izdvojiti prednje istražne parking senzore, istražnu kameru. Uređaj za mjerenje debljine laka smo provjerili vozilo, te smo vozilo također spojili na dijagnostički uređaj i nema nikakvih znakova upozorenja. Sad ćete vidjeti uređaj za mjerenje debljine laka. Unutrašnjost vozila je čuvana. Imamo sva četiri podizača stakla, električno podesio preklopne retrovizore, digitalni instrument ploču, kao što vidite na instrument ploče nema znakova upozorenja, imamo dodirni ekran, također navigaciju možete vidjeti, dvozonska vam je automatska klima naprijed. Vozilo radi mirno, u vožnji se ponaša normalno. Istražna klupa, naslon za ruku imamo. I ovo vozilo možete pronaći na Nenostar platformi, zatraži za njega probnu vožnju i da dođete pogledati u živo. Na probnu vožnju smo prisutni mi Nenostar inspektori, još ćemo s vama jedan put proći vozilo. Ne ostali avto na ovo vozilo je 6 mjeseci.